Ta početak Biblije, taj izvješće o grijehu prvih ljudi vam je fantastičan, je fantastičan. Sav naš život, drama našeg života, ocrtana je u tih nekoliko redaka, stoga druga susreta čovjeka sa Sotonom. I to se neprekidno događa kroz Bibliju. I Boži narod je kušao nakon oslobođenja iz egipatskog ropstva svim tim kušnjama. Isus je kušao u svim tim kušnjama. Zar možete zamisliti Isusa koji kuša na području spolnosti? Nama je to blasfemo i pomisliti. Spomenuo sam problem ateizma kod Isusa. Zar možete zamisliti Isusa da je kušan u problemu oduzeti život, problem samoubojstva, bazi se dolje, kušati do, sve do izrugivanja pravog učeništva, toliko Boga kušati. Vi koji ste u depresiji, shvatite da Isus je u tome kušan. Nema područja u kojem se ti kušan i ja i svi mi da Isus nije bio iskušan. Nema područja. Nemojte živjeti u iluzijama kad se radi o vjeri o Isusu. Samo s tom razlikom što Isus uvijek Sotoni rekao ne. A mi, nažalost, grijehom Sotoni kažemo da. A Bogu kažemo ne. To vam je drama grijeha, toga famoznoga istočnoga. I najteže vidite posljedice istočnog grijeha jesu tome kad kažemo da od Boga dolazi nekakvo zlo. Ili da je volja Božja da nečije zlo, bolest, nesreća, nečija smrt i tako dalje. Ili da ga je Bog kasnio. Čim ti misliš, ako se obolio, da te Bog kažnjava, ti si već prešao na stranu Sotona. Ti misliš o Bogu ono što tebi Sotona, gotovo nevidljivo šapću tvoje srce, sumnjaš u Božju ljubav. Sumnjaš u Božju riječ. Mi smo neprekidno na kuši. Sad naš život je kušen. Za nas je i dobro kušen. I dobro. Ako ti ide dobro u život, ona pjesma ide, kakva je ona pjesma, ne, ide. Lako ti se uzoholiti i ne vidjeti nekoga u sebe kome ne ide, kome možeš pomoći. Ako si uspješan u školi, na fakultetu, negdje drugdje, lako se možeš uzoholiti, uzopijestiti, uholo života i o drugima misliti negativno, nesposobnjakovići i tako dalje. A osobito zlo, Biblija čak razlikuje kušnju i napast. I na mjestima gdje vam piše da Bog kuša čovjeka, ne kuša Bog čovjeka da Bog ne zna što je čovjek u srcu, zna, ali vidi, sve što nam Bog kaže za nas je kušnja. Mi smo stavljeni na kušnju, to znači da li ću prihvatiti Božju riječ ili ne. Na primjer, Isus kaže molite i dobit ćete. Da li ću ja to vjerovati ili ne? Ta riječ je samo izazov. Možda bi bolje bilo da uopće ne znamo Božju riječ. Da smo kao stoka, životinje. Tada ne bi se bili na kušnji. Ali se Božja riječ i Božja obećanja tada nas ne bi ni ticalo. Bog, govoreći svoju riječ, nam daje šansu. Pozove nas u svoj svijet. Ali to isto vrijeme za nas kušnje. Možemo reći ne, možemo ne vjerovati. I tada upadamo u grijeh. Kad odbacujemo Boga. A Sotona, on nas uvijek uvodi u napast.
uvijek sa željom da nam se dogodi zlo. Uvijek sa željom da nam se dogodi smrt. Bože, riječ nam je dana da se nama život dogodi. Ako ne vjerujemo, tada će se dogoditi smrt jer nismo prihvatili riječ. Odbacili ste riječ života. Sotonina riječ nikada nema za nas mogućnost ili šansu života. Nikada. Nego uvijek nas vodi u smrt. Jer to je ta drama s prvim ljudima s početka naše ljudske povijesti. Ta drama grijeha se nastavlja neprekidno i Isus će nam reći u toj prispodobi jučer spominjanoj: mlađi sin traži, daj mi dio imanja koji mi pripada, uzima svoje, odlazi i potroši sve živeći, rekao sam vam prilog grčki asotos, lako um, živeći isprazno. On je sve potrošio, sve uništio bez veze. Kao da ti plaću svoju odeš i na gluposti spiskaš u 2 sata. Kockarnici, kartam, javnoj kući, u gostionici, nabavljajući drog, na bilo koji način koji je sav. To je to živeći asotos. Tako često živimo lakovno, asotos. To je više nego samorazvratno. Jednostavno je ogromna, znate, lepeza grijeha, spektar grijeha u našem životu. Postoji prag grijeh, nepovjerenje u Božju riječ i Božju ljubav, a onda se to dispersira, raspršuje na tisuće područja u našem životu. Kroz cijeli dan. Probajte se nekad napraviti genealogiju grijeha jednog dana. Isrtajte se, pa ćete vidjeti kud smo sve zapasali svojim mislima, svojim riječima, svojim djelima, svojim propustima. Koliko se dogodilo u jednom danu zla u našem životu. Stanite ranku tisnjeno, pa uzmite papir i krenite od uranka. Čak se nećemo uopće moći ni sjetiti svega gdje nismo živjeli povjerenje u Božju riječ. Nama je danas veliki problem, uvijek je tako bilo, ono što mi sami kažemo, svi tako žive, svi tako rade. Jer je vrijeme drugačije, jer je moderno vrijeme. I zapravo ispada ono što je glupo, to je moderno. Što je grešno, to je moderno. I upravo to, ta izraz moderno nas strašno udalje od Boga, od Božje riječi. Pa zar se nije moderno danas vama mladima drogirati? Većina tako radi. Samo hrabro u tome nastavite, setan put, za 10 godina ste poginuli. A zar nije moderno rastajati se, ulaz u drugi brak, treći, četvrti, zato nije moderno, samo rastajati. A zar nije moderno krasti, ubijati, pljačkati, lagati? Komunisti su nas uspjeli naučiti onome, snađi se, druži. Kad se snalazimo, zato imamo takav svijet, takav imamo. To je ta drama grijeh u našem životu.